Oh.
Kristina, skladatelja Lementija, koju je izvela Rina Puk, učenica druge glazbene škole, Jana Vlašinskog iz Pitomače. Pozdravimo također pljeskom i muški oktet Sveti Juraj iz Đurđevca i njihovu voditeljicu, profesoricu glazbe Ivanu Matko. Predstavit će nam se s prvom pjesmom Imena junak iz doline. Izvolite. Divan je pogled na bajno lice, divan je pogled na bajno lice, ja sam junak iz doline, iz te ravne Podravine, mene moja majka zvala. Ja sam junak iz doline, iz te ravne Podravine, mene moja majka zvala, dođi sine. Ostavljam oca, ostavljam majku, ostavljam oca, ostavljam majku, ostavljam sve najmilije, za ki moje srce gine, za ki moje srce gine i umire. Ostavljam sve najmilije, za ki moje srce gine, za ki moje srce gine i umire. Ostavljam selo, ostavljam znance, ostavljam selo, ostavljam znance, ostavljam sve rodne nade, što mi moja mala dade, što mi moja mala dade na rastanku. Ostavljam sve one nade, što mi moja mala dade, što mi moja mala dade na rastanku. Preko brda i dolina pratila me violina, pratila me moja draga na rastanku. Zahvaljujemo. Dobro večer, dragi umjetnici, dragi zaljubljenici umjetnosti. Dobro večer, dragi prijatelji. Naravno, svi vi koji ste nas večeras posjetili, želimo vam najtopliju dobrodošlicu. Izuzetna nam je čast pozdraviti i zaželjeti dobrodošlicu gospodinu Damiru Felaku, saborskom zastupniku. Gospodinu Darku Soboti, zamjeniku župana Koprivničko-križevačke županije. Gospodinu Mirku Beraku, načelniku Viri. Heru. Gospodinu Vladi Bakšaju, načelniku Sokolovca. Gospođi Štefici Sirupki, načelnici Đelekovca. Gospođi Božici Trnski, načelnici Klevine. Naravno, pozdravljamo i našeg načelnika općine Kloštar Podravski, gospodina Sinišu Pavlovića. Dobrodošlicu bi zaželjeli svim predstavnicima udruga s područja općine Kloštar Podravski.
okupili smo se povodom proslave dana općine Kloštar Podravski, ovdje u našim prostorima naše galerije, galerije Kloštarske palete, koja ove godine obilježava 15-godišnjicu djelovanja. Ove dane obilježavamo novim radovima naše udruge, a zadnja takva izložba bila je u božićno vrijeme. Nešto više o samoj izložbi koja nosi naziv Čar prirode reći će nam gospođa Marija Bobolj, koja je ujedno i napisala predgovor ovoj izložbi. Izvolite. Sad moram malo naprijed jer ovog sam niska pa se ne vidim, ali se zato dobro čujem. Dobro večer, pozdravljam sve prisutne, sve ljubitelje likovne umjetnosti ili, kako često Dražen Siriščević kaže, sve one koji će postati ljubitelji opere, a ja kažem likovne umjetnosti. I naravno želim im ugodan boravak u ovim prostorima. U jednom razgovoru sam čula jednu rečenicu koja me onako malo zaintrigirala. Jedan prijatelj je rekao, ma fučkaš čovjeka koji nije ništa iza sebe ostavio. I onda kad dublje razmislimo, pa da, stvarno, često se volimo osvrtati iza sebe i pogledati što smo mi to ostavili našim potomcima i je li to dovoljno dobro urađeno što smo ostavili. Volimo se tako razmišljati i preispitivati i opet sam došla do jednog zaključka da nijedan čovjek zapravo nije prošao kroz ovaj naš život, kroz svoje postojenje, da nije ostavio nekakav trag iza sebe. No neizbrisivi trag iza sebe ostavili su naši umjetnici. Međutim, oni nisu pitali hoće li nešto ostati iza njih, nego su se jednostavno prepustili strasti, stvaranja, mašti i nisu odande izlazili iz svijeta mašte, dok god nisu ostvarili svoje ideje, svoje zamisli i dok nisu ugledali učinak simbioze, stvaralačkog zanosa i njihovog nadahnuća. Mi stoga danas i promatramo ove radove ovdje izložene. Svaki rad je posebna priča koja govori o svome stvaratelju i njegovim preokupacijama i trenutnim nadahnućima. A nadahnuća, kao što se vidi iz priloženog, bila su različita. Od prekrasnih krajolika koje krase šumarci i umivaju ih potoci što jure z naše Bilogore u zagrljaj svojoj rijeci Dravi. A usput na njima su i ljudi iz nekog drugog starijeg svijeta u svojim običajima i svojim svakodnevnim poslovima. Nalazi se i cvijeće. Cvijeće je ipak ukras prirode, ipak ukras svijeta, pa stoga je i dano dužno štovanje i evo imamo ovdje priloženih radova. Vrlo maštovitih i isto tako maštovitim vazama. Vjerski motivi su često zastupljeni u radovima naših umjetnika. Tehnike rada su također različite. Što je više ljudi, naravno da će svatko izabrati onu tehniku koja njemu najviše odgovara u tom trenutku ili onu koja odgovara motivu koji je želio prenijeti na sliku. Pa tako, nekako je uobičajeno da ima najviše ulja na platnu, ali nađe se i prekrasnih prozračnih akvarela koji dočaravaju odsjaj, odjek prirode. Posebno mjesto bi istakla ulje na staklu, koje je zapravo tradicija podravskog slikarstva i obilježje podravskih slikara. Mi moramo konstatirati da ovdje ima vrlo malo skulptura. Evo, postoje naša dva
umjetnika kipara koji rade u drvu, i to drvu iz naših šuma, koje su ovoga pričale i čije su ideje zapravo u drvu rasle zajedno sa drvom, a oni su pokupili i ovoga, pronašli jednu novu namjenu. Što reći o fotografijama? Oni su, fotografi su također posebna vrsta ljudi koji su zaljubljeni u prirodu i znaju satima, nekad i danima čekati povoljan trenutak da uhvate sve ono najbolje da bi fotografija postala onakva kakva je, da bude odraz stvarnosti. I na kraju, ma koju god tehniku uzeli, radili, koji god motiv izabrali, ovi ljudi su u svaki svoj rad, u svaku svoju sliku utkali dio sebe i podarili nam, evo da mi uživamo, koji baš možda zbog strke vremena ili zbog nekih drugih obaveza jednostavno prođemo pokraj motiva i ne vidimo ga. Ali oni su tu da nam to pokažu i dočaraju. Ovu izložbu naši umjetnice su poklonili svojoj općini na dar za dane općine, za njezin dan, a isto tako i nama trenutak da se osvrnemo, da uživamo i da nadoknadimo barem jedan dio kulturnih potreba za svakog čovjeka. Na kraju na nama je samo da svrnemo pogled, da pogledamo i uživamo u ljepoti. Sada je na redu druga pjesma koja se zove Didi Lado, koji je tekst napisao Vladimir Mikolek, a uglazbio Davor Jedrašić. Izvolite. Zemlja žeđa, zemlja žeđa, zemlja žeđa.
zamoliti gospodina načelnika Sinišu Pavlovića da nam se obrati s nekoliko riječi. Nakon toga zamolit ćemo gospodina zamjenika župana Darka Sopotku za svečano otvorenje. Hvala. Poštovana predsjednice, poštovane članice i članove udruge Poštanska paleta, drage moje načelnice, načelnici, dožupane, saborski zastupniče, evo moram pozdraviti i sada koji je došao Branka Sobotu, načelnika iz Kalinovca, i predsjednicu, odnosno vojiteljicu LAG-a, Mihajlu Lončar. Šta reći oko ovoga? Mislim da ove slike sve govore o vrijednosti ove naše udruge. Vjerujem da moja kolegica Božica Trnski, načelnica iz Klebina, sad je malo ljubomorna na nas, kloštra na ovakvu udrugu, ali evo ga, ima jedan novi moment koji moram naglasiti, da prije tri dana je općinsko vijeće općine Kloštar Podravski donijelo odluku, idemo u otkup ovoga objekta do vaše galerije, napravit ćemo jedan projekat, kandidirati da proširimo ovu galeriju, jer stvarno imamo bogate umjetnike, vrijedne umjetnike, i da konkuriramo tim Klebinama konačno. Zahvaljujem se predsjednici, zahvaljujem se voditeljici, zahvaljujem se svima vama umjetnicima, vama gostima što ste došli na ovu našu svečanu dana općine. Želim vam svima da se ugodno osjećate i da dalje idemo na naše programe. Hvala. Sada predajemo riječ gospodinu Darku Sopotki, zamjeniku župana Koprivničko-križevačke županije, koji će službeno otvoriti ovu izložbu. Izvolite. Hvala predsjednici, štovane ljubiteljice i ljubitelji likovnih umjetnosti, ali i krivačkih umjetnosti, usudim se reći. Članice i članovi Koštanske palete, dozvolite mi da vas ja najsrdačnije pozdravim u ime Koprivničko-križevačke županije, pozdravljam vas naravno u ime vašeg župana, ali evo pozdravljam vas i u ime ovdje prisutnog saborskog zastupnika gospodina Felaka i svih kolegica i kolega načelnica i načelnika općina, koje, eto, usudim se reći, nije mali broj i vjerujem da ih nikad nije bilo toliko prisutno u otvorenju izložbe upravo ovdje u Koštru Podravskom. Sigurno da nam je puno lakše, nam koji se malo više bavimo politikom, a to je to i kolega načelnik Miša Pavlovića i ja, u samom govoru nakon gospođe Bumanj, mi zapravo ne bi trebali nešto previše umjetnosti pričati. Gospođa je to tako lijepo ispričala, zapravo dala nam jedan uvid, ali u konačnici sve se svodi na naše ljude koji žive na ovim prostorima, posebice na prostoru općine Koštar Podravski, ali i šire na prostoru naše županije. Taj umjetnički rad, to je jedno stvaralaštvo i ta jedna ljubav, zapravo usudim se reći, prema svome kraju u kojem žive i u kojem rade, ali zapravo i prenose te sve svoje osjećaje, bilo da se radi ovdje o platnu, staklu ili papiru. To je ono što veseli i što moramo biti svi zadovoljni i veseli, posebice vi koji živite ovdje u općini Kloštar Podravski. Stoga, eto, ja jednu iskrenu zahvalu svima vama koji ste doprinijeli da ova izložba i ovaj prostor bude obogaćen na ovakav način. Jednu zahvalu od Koprivničko-križevačke županije, da zapravo vi ne prenosite samo općinu Kloštar Podravski, nego prenosite sve ono dobre, one vrijednosti likovne kulture za prostor Koprivničko-križevačke županije s kojim se mi možemo ponositi. Osobno i županija, ali osobno i ja sam, imam sam priliku surađivati upravo sa umjetnicima iz Koštanske palete u nekoliko navrata. Znam i poštivam koliko su to dobri ljudi, skromni ljudi, koliko sebe daju za dobrobit zajednice u kojoj žive, ali zajednice šire prostora, kao što se rekao, naše Koprivničko-križevačke županije. Moje iskrene čestitke, zahvala svima još jedanput na ovom predivnom događaju koji, eto, imamo večeras. Zahvala, evo, i momcima iz Svetog Jurija na ovim prekrasnim pjesmama koje nas, eto, podsjećaju zapravo i na naš rodni kraj. Vjerujem da će i tako biti još tokom večeri. Hvala da ste obogatili upravo ovaj sadržaj
sadržaj događanja općine, za dane općine Kloštar Podravski, ali i sadržaj za ovaj kraj u kojem svi mi živimo i kojega svi neizmjerno volimo. Svima vama, žiteljkama i žiteljima općine Kloštar Podravski, još jedan put čestitam dan općine, želim svako dobro, puno zabave u ove bogate dane koji su pred nama za proslavu dana općine. Hvala vam svima još jedan put. Dalje nam slijedi uživanje u pozitivnim vibracijama uz klavirsku kompoziciju Of Digo i nakon toga uz vokalnu skladbu Croatio iz duše te ljubi. Kad odraseš, voljeni moj sin.
kraju uz jedan prigodan domjenak razmijenite dojmove. Naravno, još jednom veliko hvala vama svima koji ste sudjelovali u otvaranju svečanosti ove izložbe. Pripremili smo male znakove pažnje za vašu voditeljicu Ivanu Matu, pa molim da istupi. Evo dakle, to bi bilo sve za večeras. Ne,